pogled iz svemira vrijedan divljenja, no malo je ljudi koji znaju da je takav pogled smrtonosan za brojne biljne, ali i životinjske vrste. Stručnjaci upozoravaju da je ugrožen opstanak raznih vrsta kukaca i šišmiša zbog neprirodne izmjene dana i noći. Evidentan posljedica svjetlosnog onečišćenja koja se bilježi u Americi već desetljećima je nestanak nekih ptičjih vrsta koji jednostavno ne znaju se orijentirati prema više u noći. Pioniri otkrivanja svjetlosnog onečišćenja bili su astronomi koji su na nebu primijetili smanjen broj vidljivih zvijezda. Međutim, to ima jako veliki utjecaj ne samo na astronome, jer je to najmanji problem. Astronomi se uvijek mogu maknuti negdje u mrak da promatraju iz nekakvih udaljenih krajeva. Međutim, to jako veliki ima problem i utjecaj na promjenu cijelog ekosustava. U Hrvatskoj se pokušava zaustaviti trend nepotrebnog širenja svjetla u svim smjerovima. Vrapče je jedno od rijetkih četvrti gdje pogled u nebo daje drugačiju sliku zvijezda i mjeseca. Naime, ovdje su rasvjetna tijela postavljena u skladu sa Zakonom o zaštiti od svjetlosnog onečišćenja iz 2011. godine. Još 2007. godine, dakle dosta davno, pojavila se inicijativa koja je shvatila da osim ekologije, da se radi o velikim energetskim razlozima zbog čega bi bilo dobro krenuti u rekonstrukciju javne rasvjete. To su veliki iznosi koji na razini jednog grada poput Zagreba otprilike znače uštede za sve vrtiće. U Zagrebu bi mogla biti besplatna struja. Upravo na tu struju iz državne blagajne svake godine odlazi 900 milijuna kuna. No smanjivanjem intenziteta javne rasvjete Hrvatska bi godišnje mogla uštedjeti između 300 i 400 milijuna kuna. Slično je učinio i austrijski grad Beč, koji je svaki dan nakon ponoći na 1 sat smanjio intenzitet svjetla i tako gradu uštedio oko 1,5 milijuna kuna. Skansi tvrdi da bi se profitiralo na nekoliko područja. Radi se o povećanju sigurnosti na cesti, što je osnovni razlog zbog čega se i radi rekonstrukcija. Druga stvar, ostvaruju se velike energetske uštede, jer izvori koji se danas promoviraju i koji se danas montiraju su daleko efikasniji nego što su bili nekad. I kao treće, štiti se okoliš, odnosno ne svijetli se ljudima u sobe ili u prirodu. Do kraja godine trebala bi se donijeti uredba prema kojoj će se mijenjati rasvjeta na svim javnim površinama. Tada se svjetlo više neće širiti u svim smjerovima, nego samo prema tlu. Hrvatska će tako postati prva država u Europi koja je pitanje svjetlosnog onečišćenja odlučila zakonski regulirati. Vijest o izmjeni javne rasvjete nije stigla do svih građana. Nisam nikad pridavao neku posebnu važnost recimo za takve rasvjete i neke efekte. Dapače, trebalo bi to raditi gdje god ima prostora za to i financija normalno, ne? Ovim zakonom neće se samo promijeniti slika Hrvatske iz zraka, nego će i najpoznatije turističke vizure diljem zemlje biti najljepše samo danju. Ali to je manji gubitak u odnosu na financijsku uštedu i korist za okoliš.